Evo, ja sam predsjednik sazvao u susret 35. sjednici Gradske skupštine grada Zagreba, na kojoj imamo predviđene 22 točke u redovnom postupku, imamo najavljene 3 točke u hitnom postupku, da li ćemo još neka stiti, ćemo biti na početku dana. Te imamo statut osnovnih i srednjih škola, učeničkih domova 193, to su tehničke promjene, usklađivanje sa zakonom. Većina točaka, kao i obično, je predlagatelj gradonačelnik, ali ima i točaka koje su predložili upravna vijeća, vijeća gradskih četvrti, te trgovačka društva. Kao što ste vidjeli, imamo cijeli niz izvješća godišnjih trgovačkih društava, pa će onda zastupnici imati mogućnost raspraviti o radu trgovačkih društva, što je naravno jako važno za davanje usluga građana grada Zagreba. Također, kao predlagatelj se prijavljam i ja, i predlažem izvješće o konferenciji zelena tranzicija pokreće europske gradove koje smo organizirali u našem gradu. Znači nešto možda malo više o tome reći kasnije, kao i dva prijedloga koja su u stvari dobrim dijelom i proistekla iz te konferencije i onoga što su građani nam rekli. Jedan se tiče energetskih zajednica, a drugi se tiče nadstrešnica na parkiralištima, biosolarni, gdje bi se dakle zasadili zelene površine, iznad automobila nad tim nastrešnicama, a isto vrijeme stavili i solarne ploče, znači već bolje struje. Točka dnevnog reda, kao što ste vjerojatno i upoznati, je rebalans proračuna i to je prva točka dnevnog reda. Temeljni neki podaci o toj točci, prihodi od poreza povećavaju se za 159 milijuna eura, a u isto vrijeme povećanje i rashodovne strane za 293 milijuna eura, rashodi poslovanja povećavaju se za 241 milijuna eura i to najviše kod ZET-a, oko 37 milijuna eura će ići ZET-u, ali su financirani javno gradskog prijevoznog ZET-u, zato su financirani privatnih i vijećnih vrtića, te su financirani vodnih usluga. Također je značajno povećanje na materijalnim rashodima, oko 48 milijuna eura, tu ide oko 21 milijuna i pol za usluge tekućeg investicijskog održavanja komunalne infrastrukture i uređenje grada, a Gradski grad za obrazovanje dobio 3,7 milijuna za održavanje ustanova predškolskog odgoja i obrazovanja te sportskih objekata. Povećavaju se i rashodi za zaposlene, temeljem kolektivnih ugovora, zaposlenicima u gradu su povećane plaće, trgovačkim društvima, tako da 43,5 milijuna eura ide na povećane plaće. Što se tiče ostalih rashoda, to su rashodi kapitalne pomoći trgovačkim društvima u iznosu 34,4 milijuna, recimo slučaj ZET dobio 15,5 na novih autobusa i tramvaja, te u gradu autobusne pravnice nove, a i zagrebački gradski grad oko 5,2 milijuna eura. Tekuće donacije u novcu će se povećati u visini od 12,8 milijuna eura. Što se tiče manjka koje je grad mora, koje je imao i koje mora podmiriti, ovdje nemao se to ne rješava, jer je grad uspio svojim poslovanjem među cijelosti podmiriti te manjkove. Imamo i predlog izvješća o rješavanju programa i planova održavanja komunalne infrastrukture u gradskim četvrtima, mjesnim odborima u prošloj godini. Izvršenje je ovdje između 83,81% i 97,35%, dakle poprilično dobro. Dakle, jedan od zaključaka ili smjernica koje su građani dali na konferenciji je bilo pitanje energetske zajednice. Građani žele proizvoditi struju. Danas možete proizvoditi struju solarnim panelima na svojim kućama, samo ako su u vašem osnovnom vlasništvu, znači obiteljske kuće. Ali ako živite u više stambenoj zgradi, onda to je vrlo ukupne regulative koja je još uvijek na snazi u našoj domovini, je vrlo, vrlo otežno. E, zato sam ja, evo i klub SDP-a, idemo sa predlogom oko energetske zajednica, dakle nešto što je proisteklo iz konferencije, inicijativa i samih građana, gdje ćemo u stvari zatražiti da se promjene određeni zakoni i usklade sa potrebama građana kako bi oni mogli proizvoditi struju.